žestoke pješadijske borbe. Njegovi snimci vječnice u plamenu nakon granatiranja obišli su svijet. Nije odustajao od snimanja zapaljenog hrama knjige ni kada su ga vatrogasci upozoravali da mu je život ugrožen. Grad Sarajevo mu je zbog toga 2018. povodom 26. godišnjice ratnog granatiranja i paljenja vječnice uručio zahvalnicu. Mislim, ne mogu da se ipak sjetim svega. Znate, nije mi baš jednostavno da pričam o ovim stvarima. Naši posuda bilježimo ono što se dešava i najčešće vi bilježeći ono što se dešava, stvari neke potiskujete unutra. A to se vremenom gomila. Gotovo svi portali prenijeli su vijest o njegovoj smrti, a reakcija putem društvenih mreža se ne smiruju. Kolege sa kojima je blisko sarađivao opraštaju se od njega, navodeći da je bio uzor i kao čovjek i kao profesionalac. Magična veza opažanja, odabira, mašte, pokreta, svjetla, zvuka, poje. Svi ti elementi znalačkim slaganjem manipulišu osjećanjem ljepote. Mislim da bi to bila dobra definicija umjetnosti i umjetnika, što je ovaj samozatajni čovjek nesumnjivo i bio. Prenosio je, na mlade je prenosio znanje, pokušavao je da mi objasni. Volio je svoj posao, izvanredan je bio snimatelj, izvanredan je bio roditelj, drug. Kuća u kojoj je radio BHRT-u ostavio je dragocijenost. Arhiva je prepuna njegovih uradaka. Jedan od autora sa kojim je sarađivao pamtiđe ga kao vječnu enigmu, vječno pitanje. Bio je veliki poznavalac i postavke svjetla unutar kadra, dakle atmosfere, onoga što se snima. Inače je bio enciklopedista. Genijalac iza kamere, čije slike su nebrojeno puta obišle svijet, zabilježio je brojne historijske momente iz bliske prošlosti, poput potpisivanja mirovnog sporazuma u Washingtonu i Parizu, porodilišta u Sarajevu, masakara, boraca u rovovima. Hake je neko koji je bio visoki profesionalac, visoko moralan čovjek, dobar kolega, dobar drug, nikad nije izdao na terenu, nikad nije izdao na poslu. Komemoracija će biti održana sutra u 11 sati, simbolično u Sarajevskoj vijećnici.